Cijenjeni gledaoci TV Nove, ovo je barem za nas posljednji dio proljeća, posljednji naš termin, jer iduća, a ujedno i zadnja u ovom ciklusu emisija Puna je Pula, emitirat će se već prvih dana ljeta. Oprostite, ja držim naočare jer jako je sunce, kao što vidite, da ne bih previše treptao. Međutim, predlažem vam ovo toplo, jarko vrijeme da iziđete malo iz Pule, ali već od utorka, sutra i nadalje, jer okolo Pule u novim općinama koje su nastale izdvajanjem od negdašnje velike pulske općine, dešava se dosta zanimljivih stvari. Naprimjer, prošloga tjedna, od petka do nedjelje, u Šišanu se održavao saman svetoga Feliksa i Fortunata i tamo je bilo dosta interesantnih stvari. Opet smo sreli naše znance i obitelj Andrijan iz Valture, koji su svojim prastarim traktorom i vršilicom, koji su navršili 90 godina, krenuli prema Šišanu. Vidite ih ovdje, a malo kasnije uspjeli su čak i upaliti ovaj traktor. A što je sve bilo zanimljivo na Šišanskom samlju, vidjet ćete iz dviju priča koje vam malo kasnije donosimo. Usput, ovi poduzetni Šišanci okupljeni oko agroudruge Mladica i tamošnje zajednice Italijana uspjeli su nakon dugo vremena povratiti stari mlin koji je nekada pripadao poslovnom društvu Petrić Šebelić. Vratio im ga je gospodin Soldatić iz poduzeća Brionka, oni su ga preuzeli i uskoro ga namjeravaju osposobiti za osnovnu namjenu. Istodobno, na području općine Medulin u Banjolama, poslije dugo vremena i brojnih peripetija, kući se vratio poznati slikar, istina postumno, Josip Crnobori, u tamošnjem mjesnom društvenom domu, otvorena mu je galerija, na kojoj je poslove započeo poznati naš kunski historičar Oto Širec, zahvaljujući kome se u stvari Josip Crnobori i vratio domovinu, ali nažalost ne i neposredno u Istru. Iza toga idemo u Fažanu. Pozivamo vas na kratki izlet u Fažanu, koja ovoga tjedna u srijedu obilježava dan općine, a utorak, sutra, u tamošnjoj zajednici Italijana održava se četvrti fažanski kolokvi. Općina Fažana je jedina istarska jedinica lokalne samouprave koja već 4 godine ima znanstveno-stručni skup koji se bavi njezinom prošlošću, a onda te radove objavljuju u Fažanskom libru, čiji sam ja urednik. Kad je već riječ o Fažani, onda pogledajte ove slike kako je ovo općinsko središte u posljednje vrijeme, upravo evo minuloga tjedna je to završilo, uređeno. Ovo je Piazza Grande koja je lijepo popločana, sva u cvijeću i kamenu. A zatim vidite ove plaže, ne samo ispred Badela, nego sve tamo do Valbandona napravili su nove plaže, uredili, nasuli, na njima napravili nove sadržaje. A posebna atrakcija je park uz dječju plažu, u koji, kao što se vidi sa naših slika, navraćaju na izlet i djeca iz Štinjana da vide kako se živi, i to od malih nogu, u jednoj lijepo uređenoj sredini. A što se Pule tiče, i tu se nešto dešava, i ovaj put, zahvaljujući inicijativama izvana, iz Amerike zapravo, stigla je jedna donacija, pošiljka, 3040 knjiga, a to je toliko knjiga koliko ova knjižnica vlastitim sredstvima u sklopu sveučilišta neće nabaviti ni za narednih 10 godina. Cijenjeni gledalci TV Nove, mimo svih nevolja koje pogađaju ovu sveučilišnu knjižnicu našu u Puli, o čemu smo pričali čak u 2 emisije nedavno, a vidjeli ste i odjeke vezano za reflektore na ovom pozadinskom dijelu oko malog kazališta Rimskoga, dešava se ponešto, istina Bog, ne našom voljom, nego višom silom, pozitivno. Evo, mi smo ovdje u jednom prostoru
u kome je donedavna radio Željko Puzjak, jedini kvalificirani knjigoveža u Istri. On je napredovao, sad je gore na katu, ima izuzetne radne uvjete. A ovdje sada jedna ekipa volontera, studenata, bivših, sad već profesora, doduše bez posla, ali možda je i ovo uvođenje u posao, obrađuje jednu donaciju više od 3000 knjiga koje su prošle kroz ruku i koje je u ime ove institucije zadužila voditeljica nabave sveučilišne knjižnice, gospođa Tea Grujić. I kako nam se to desilo? Evo, nazvala me jedno jutro profesorica doktorica Helena Pavić. Ona se već 20 godina bavi Sabrinim knjigama, a Sabra je jedna američka fondacija koja ovako malo nerazvijenijim zemljama po svijetu poklanja knjige. Ovaj put se radi o iznimnim sveučilišnim izdanjima, znači da ne bi netko mislio da su to knjige zastarjele, knjige koje se više ne koriste, nego su upravo zadnja izdanja koja se trenutno uče na svim svjetskim sveučilištima relevantnim, znači Harvard, Princeton, ne znam, Oxford, Cambridge, to su uglavnom izdanja čija su izdavači nama poslali svoje naslove, a isto tako i neki drugi koji mi niti nemamo te predmete na našem sveučilištu, kao što je recimo medicina i pravo, ali isto tako su obuhvaćeni tom donacijom i onda smo ih rado prepustili, osim onog jednog primjerka koji je ostao u sveučilišnoj knjižnici, jedno 500 naslova smo čak proslijedili bolnici našoj Pulskoj i one će biti u njihovoj knjižnici na upotrebi svim liječnicima i sestrama, jer ima jako jedan dio lijepi sestrinske literature za koji su nam rekli da u Hrvatskoj baš i nema te literature, pa smo jako sretni da će evo i naše sestre koje se školuju dalje na višim i visokim školama moći koristiti tu literaturu. Stiglo je 3000 i 40 svezaka knjiga. Znači to su uglavnom ili isključivo sve knjige na engleskom jeziku? Sve su na engleskom jeziku, sve su stigle iz Amerike. Evo, mi se zahvaljujemo Ministarstvu znanosti koje uvijek financira dovoz iz Amerike, a onda samo onaj dovoz iz Zagreba do Pule financiramo sami. U toj kolekciji knjiga je i 30 točno kompleta svjetske enciklopedije. Točno 30 svjetskih enciklopedija, znači World Book iz 2001. Evo, to je ta enciklopedija, ovo je 19. svezak, ima 22 sveska svaka ta enciklopedija i ona obuhvaća sva područja ljudskog znanja i dosta je pojednostavljena, recimo tako, znači namijenjena je za školsku upotrebu, znači ima jako lijepih ilustracija, mogu se pisati seminarski radovi, mogu se učiti razna područja i mislim da će jako dobro doći našim srednjim školama, pa čak i osnovnim, jer znamo da se u osnovnim školama uči engleski već od prvog razreda. I što ste s njim učili? Znači, mi smo obavijestili sve osnovne i srednje pulske škole da ih te knjige kod nas čekaju i da se dođu preuzeti i one su odnijele svaka svoj jedan primjerak u svoje školske knjižnice. Znači, knjižničare smo zadužili i oni će sada to uvrstiti u fond svoje knjižnice. S time da, evo, ja mogu samo reći da vrijednost ovih enciklopedije je $300. Na Amazonu se može utvrditi, taj svaki komplet košta $300. Znači, samo ta enciklopedija je te vrijednosti. Tako o tome govori, jel da, koja je vrijednost ove cijele donacije. Ova donacija nije zagušila vaš nedostatni prostor. Vi ste to pored bolnice distribuirali, koliko čujem, arheološkom muzeju. Ne, mi smo to prvenstveno distribuirali našim odjelnim knjižnicama na sveučilištu, budući da je to bila donacija sveučilištu u čijem smo mi sastavu. Znači, odjel za ekonomiju je dobio 10% ovih knjiga, jer imamo sreće da je 10% cijele donacije, znači 300 knjiga, bilo najzadnjih naslova iz ekonomije. Management, marketing, biznis, predobri naslovi u više primjeraka, tako da će se moći integrirati u nastavne programe na sveučilištu. Onda je dobila, naravno, humanistika, je dobila povijest, ne znam, religiju, druge društvene znanosti. Onda smo imali dosta i za učitelje, znači za njihovo odjel je došlo. Izvan ove institucije nekoliko knjiga koje smo imali u više primjeraka je otišlo isto u arheološki muzej, jer ima dosta iz rimske povijesti, pa smo željeli i njima proslijediti taj naš treći primjerak koji više nismo htjeli opterećivati naš fond, nego Poreč, baš da bude. A u Poreč i Pazin i u Labin su otišle samo enciklopedije. Ok, znači ove knjige su evidentirane, one su u popisu i one će vjerojatno vrlo skoro se moći pretraživati, koristiti. Tako je, znači od ponedjeljka će taj popis koji je u Excelu za sada biti objavljen na našoj stranici Pulskog sveučilišta unipu.hr, gdje će, znači, jednim klikom se moći cijeli taj
popis pregledati, a istovremeno, znači osim naslova autora, godine izdanja izdavača, moći će se vidjeti na kojoj lokaciji se knjiga nalazi. I knjiga će istog trena biti dostupna za korištenje, neke će se normalno koristiti samo u knjižnicama ako su vrijedne i jedina izdanja, ako su rječnici ili nešto referentno, a sve ostalo će ići normalno ljudima kući u posudbu i svi, pozivamo sve koji su zainteresirani za te knjige da ih dođu posuditi. One će odmah biti dostupni, znači neće čekati onaj naš malo kompliciraniji proces knjižničnih obrada, jer to ipak traje za 3000 knjiga, nego će odmah takve evidentirane moći ići u posudbu, a kako se budu vraćale, mi ćemo ih onda obrađivati. Usporedbe radi, ove 3000 knjiga, što znači otprilike, to je negdje polovica obveznog godišnjeg primjerka? Tako otprilike, da, toliko je to više, recimo za ovu godinu nabavljeno. Za koliko vremena će ova institucija po sadašnjoj dinamici sama nabaviti 3000 knjiga? Kupnjom. Kupnjom. To je sad lijepo pitanje. Ako sudimo ovim prošlim godinama, onda možda i u desetogodišnjem razdoblju nećemo moći kupiti. Tako, barem nismo u prošlom desetogodišnjem. Ja se nadam da će se nešto promijeniti. Za sada, nažalost, ne kupujemo ništa iz dobro poznatih razloga. Znači, preporuka je, cijenjeni gledalci, ako imate knjiga, ako imate novca i tehničkih sredstava, pa čak i onaj kombi koga smo svojedobno spomenuli, donirajte to, poklonite, sponzorirajte Sveučilišnoj knjižnici u Puli, koja je zaista ovako dosta, u dosta teškom stanju, falio je svega. Da je u dosta teškom stanju, govore i ovi sanduci ovdje, o kojima ljudi u Sveučilišnoj knjižnici za sad ne žele previše govoriti. Ovo je ostavština doktora Edoa Čalića, poznatog antifašiste, pisca, znanstvenika, čovjeka koji je gotovo polovicu života bio generalni sekretar Europskog komiteta za istraživanje uzroka i posljedica Drugoga svjetskog rata. On je svoju ostavštinu poklonio ovdje, ono se uredno i kvalitetno čuva i koliko čujem, kad se zbrine prostor i ova cijela zgrada sa svim svojim depadansama uredi, negdje na jesen u jednoj prigodi i to će biti dostupno. To je moj komentar. A usput, kad je već riječ o sponzorstvu i donacijama, uz one kompjutere koji fale, evo sad ja pokušavam sponzorirati popravak jedne male stare aparature za očitavanje mikrofilmova. Desilo se kad smo je pokušali uključiti da bi vidjeli jedan od dio literature za predstojeći fašanski kolokvij, da je pregorila sjelica. I evo, ja sam kao stari korisnik ove institucije odlučio sponzorirati nabavu te specijalne sjelice i njezinu montažu u uređaj za očitavanje mikrofilmova, kako bi evo svi korisnici ubuduće mogli raditi na taj način, iako je mikrofilmiranje i ta tehnologija već pase, jel tako? Da, ali s jedne strane se mikrofilm pokazao kao možda trajniji medij od ovih novih elektronskih medija, tako da mislim da još uvijek ima mjesta za mikrofilmiranje, samo naravno sa dobrom aparaturom. Znači, Uljanik, Plovidba i svi ostale firme dobrostojeće u Puli, neka se ne ženiraju, mogu pokloniti jedan i moderniji uređaj. Mi ćemo to znati upotrijebiti. Da, i mikrofilmirati tu svu staru građu koja, da bi se što manje s njom manipuliralo u fizičkom smislu, znači da ne bi se listale stare novine i uništavale time, puno je bolje ako se koristi mikrofilmirana verzija tih istih novina. A onda vi možete u krajnjem slučaju dio ovih knjiga dislocirati na brodove Uljanik Plovidbe, oni imaju svoje knjižnice, ili zašto ne bi čitali kad se vrate nazad, vratili? Naravno, naravno, uvijek postoji mogućnost dislociranih knjižnica. To pogotovo narodne knjižnice sve više radi, imaju stacionare razno razne, imaju naravno od bolnica nadalje, a mi uglavnom sa sveučilišnom funkcijom mi se ograničavamo na ona mjesta gdje su studenti. Pa ako studenti budu htjeli da imamo knjige po kafićima, možemo i o tome razmišljati. Ok, znači, neograničene su mogućnosti, možete doći ovdje volontirati. Tako je, da pače, evo ja sa radošću
objavljujem našoj svekolikoj javnosti da mi primamo sve volontere, znači ljude koji bi se željeli baviti knjigom i knjigama, koji bi nam željeli pomoći. Mi im to nažalost ne možemo plaćati u novcu, ali uvijek postoje neke druge privilegije koje mogu imati kao volonteri knjige, na primjer da dobiju neku knjigu na dar ili da recimo jednog dana kad budu trebali preporuke za zapošljavanje mogu dobiti i to. Računajte na nas. Tako je. Evo za sada bih istaknula dva volontera, naša bivša studenta, sada profesora, to su Iva Hilj i Luka Tidić, koji su sav ovaj posao oko manipulacije tih 3000 knjiga u 2 tjedna odradili sa mnom. I stvarno to je neprocjenjivo. Luku Tidića smo predstavili u vezi sa postavom Balotine knjižnice u njegovoj spomen sobi, a ovu našu mladu suradnicu predstavljamo sada da je vidite. Dobar dan. Zovem se Iva Hilj. Trenutno volontiram za sveučilišnu knjižnicu u Puli, vezano za ovu denaciju. Ranih godina sam radila u knjižari Algoritam i bila sam voditeljica u knjižari Školska knjiga u Puli. Trenutno završavam postdiplomski studij u Italiji i dok čekam da završim, evo tu volontiram i uživam u knjigama. Gdje si studirala inače i što? Završila sam Filozofski fakultet u Puli, hrvatski-italijanski. I sad si na postdiplomskom? Završavam postdiplomski studij vezan za lokalni razvoj. Gdje? U Italiji, Trento. U Trentu. U Trentu. Da, to je jedan program, međunarodni program Europske unije, vezan uz Erasmus Mundus, uglavnom bavi se komparativnim lokalnim razvojem. Znači, šanse su tu. Pa vidjet ćemo. Nadamo se. Gospođa Đuđica Žuliček ovdje u Šišanu na Samlju ima izložene prekrasne radove, to su čipke. Lepoglavske. Lepoglavska čipka. Kada ste vi to naučili? 12 godina sam imala devojčica. 2 godine tečaj i od pokle već 60 godina radim, 72 sam stara. Ali kako ste sad odjednom ovdje u Šišanu na sajmu? Pa tako, jer u Ližnjanu živim sa čerkom, tamo gdje sam se prvi put udala. I tu su me zvali da predstavim to što znam, da vidio tu čipku. A inače non stop radim. To su poznate lepoglavske čipke, slično kao i one paške. Jeste li koga još ovdje naučili da to radi? Pa jesam jednu ženu na Velom Vrhu naučila. Jednu ženu sam naučila, a drugo nikoga. Tu treba živaca, strpljenja, je li? I to je mala umjetnost. Je velika umjetnost. To i tak morate znati spremiti, povezati, sve da dojde u stilu kako treba. Eko. A koja namjena ove čipke koju sad radite? Ova čipka? Ova je za veltrine, ovako za podstakla staviti i gore šalice na daske i tako da ukras napravi. A ove druge su za slike, za namještaje, postaviti na stolove, tako, ove. I tu su vidite. I kako idu te čipke, vi to prodajete? Pa tako bi prodala koliko bi se mogla, ali se teško proda, pošto ljudi nemaju i tako. Najveć za moje unuke radim i za moju djecu i tako sam. Za prijatelje poklanjam, više nego prodam poklonim. Pa dobro, važno da ste vi zadovoljni da radite i dalje. Je, zadovoljna sam i da bi još do 100 godina živjela i još bi uvek voljela da to radim. To mi je u srcu. Volim to raditi. Živite u Ližnjanu normalno? U Ližnjanu, kod čerke tamo živim. Ona će me
dohraniti, čuvam malu curicu i to pletem. Ćerka učiteljica ovdje u Šišanu? Je, je. U školi? U školi je učiteljica i tako. I tako, fino. Lepoglav, Gližnjan, Šišan, tako se povezalo. Da, ja sam došla 60. godine na ekonomiju Marleru i više od nas Zagorki i tu smo ostale po istarskim selima. I tako, evo, od uvek to radim. To ste se i udali, no? Jesam. I po dva put sam se udala. I u Ližnjanu i u Puli. Jeste poznavali Matu Miloševića kad ste radili dolje na Marleru? Jesam, jesam. On je bio poslovođa? O, da, da. Poznavala sam ja. Je. I tako, evo, još uvek to zadržavam da ljudi vidiju da se nešto zna u Ližnjanu raditi i tako. Okay. Hvala vam lijepa. I vama. I sretan rad. Hvala. Na otvorenju drugog sajma Samlja u Šišanu smo ispred najdužega štanda ovdje. Odmah od ulaza s desne strane, tu ima svega izrađenog od kanalica, kamena, čega sve nema. I to su majstorije naše sugovornice, Ližnjanke Katje. Dobar dan. Dobar dan, evo to je Katja. Ona je bila i lani na ovome sajmu ovdje, tada smo vidjeli ove njezine radove, a kasnije sam ih susreo preko nekih drugih firmi koje su ih davali za poklon, kao recimo Agrofarmacija. Preko njih sam dobio za novu godinu jednu kanalicu sa tvojim cvijećem. I kako je, Katja, ovo krenulo? Pa evo, ovo je krenulo prije dvije godine. Došla je inspiracija, evo tako reći, iz vedrog neba. Nakon što sam se razbolila, trebala sam nešto čačkati i moja cijela obitelj, ono, skupila sam cijelu familiju, ajmo nešto raditi, i tako je to došlo. Svako je imao neku ideju i tako došla inspiracija za napraviti nešto unikatno, izvorno, prirodno. Ti odabireš materijal i tvoja je završna kreacija, međutim, gdje pronalazite sve ove stvari koje oslikavaš? Pa u principu kupujemo stare kupe i tavelice koje su nekad bile na starim krovovima. Ne radimo sa kupama i tavelicama mlađim od 100 godina. I to je baš daje štih. Ispod 100 ništa? Ništa. I koja je potražnja za ovim umjetninama? Ljudima se jako sviđa. To pretežno uzimaju naši ljudi jer znaju koliko to vrijedi i koliko trude je uloženo u sve to. Evo, moj muž je osmislio lampe, zidne, ovo su zidne lampe, spremne odmah za montažu, sve je spremno. Toga, koliko je nama poznato, nema u takvoj prodaji. To se na prvi pogled ne vidi, tek kad se prođe s ove druge strane vidi se da tu treba samo sijalicu staviti. Možemo jednu skinuti, evo. Evo, gospođa će nam, majka, pomoći. Evo. I kad je već tu jedna ceduljica, koliko to stoji jedna ovakva zidna lampa? Zidna lampa 170 kuna. Ako nije tajna, pošto vi dobijete ovakvu staru 100-godišnju kanalicu? A, tajna je. Tajna, odlično. Tajna je. Ali nije stvar u tome za koliko mi dobijemo, nego koliko vremena je uloženo da se to, znači, od jedne prljave, pune malte, kupe, dođe. Treba je očistiti. Naravno. Da, ima posla, ali to sve radimo s ljubavlju, evo svi. Cijela familija, pa i moj 3-godišnji sin. To je timski rad? Je. Ok. Ovdje na susjednoj polici, možemo reći, štandu su oslikane škrile. Je, to su škrile, da. Kamenje koje nađemo, koje ljudi bace, kojima ništa ne vrijedi, jedan kamen, ali evo, ja od kamena napravim i jednu malu priču. U stvari, svaki ovaj izložak je jedna mala priča. Je.
Vidimo šta mladi nasljednik radi. Koliko on ima? 3 godine? 3 godine i 4 mjeseca. Aurel Karlo skuplja mami kamenčiće, školjke. Mi smo sad prije sajma kući radili, ja sam radila s njim slike na kamenu, ali jer je on to htio prodavati sad na sajmu, ali meni je to bilo presentimentalno, njegove prvo kamenje nisam htjela, pa smo samo školjke evo, donijeli da se i on može kupiti gurmite. Aha. Pa neka se dijete uči. A odakle su ove školjke, to je dolje Svetica ili... Pa školjke su od svagdje. Školjkice, kamenje, skupljamo, Ližnjan, Bogu hvala, ima 27 km obale, pa na svakoj obali naćemo nešto posebno. I tako, tata donese s mora... Ribari iz ribarskih mreža mi dadu i tako, evo, skupljamo kako se snađemo. A ovo su ovdje neka neobična stilizirana plovila sa jarbolom. Je, to su moji brodići, da, s jarbolom, brodići, sa svijećom, na svakom brodu svijetli, svijetlo po noći, pa tako svijetli i na mome. Evo, tako, to je isto jedna moja inspiracija. Bravo, evo ga, došao je junior. Sad ispiđe, nismo prije čuli. A ča po ovome? More, to je granciforum. Kilo vidi granciforum. On živi u novi noći, a uopće ne sjetiš. Ti ne će plivati, jer ima korista, a uopće ne će ni jogu plivati. Kad prodaš ove školjke, što ćeš kupiti? Što ćeš kupiti kad prodaš ove školjke? Kupiti ću bena i gumite. Gumite ćeš kupiti, bravo. Cijenjeni gledaoci TV Nove, mi smo u Banjolama ovdje, upravo u otvorenoj galeriji posvećenoj Josipu Crnoboriju, koji se eto nakon dugo peripetija vratio ovako kreativno, umjetnički svojim dijelima u rodni kraj Zavičaj. Zato je ovog trenutka, po mom sudu, vjerojatno najzaslužnija gospođa Koraljka Ljučec-Kos, magistrica, viša kustosica iz Klovićevih dvora, gdje su Crnoborijeve slike glavnina njegovog fundusa koji je u domovini zbrinuti i sticajem okolnosti, oni su do daljnjega tamo, iako je početni plan bio da budu ovdje u Istri, u Zavičaju, ali eto, život je drugčiji. Recite, kakvi su planovi Klovićevih dvora sa tim dijelom ostavština koje su se pod vašim krovovima zbrinuti? Klovićevi dvori su zapravo zbrinuli zbirku Josipa Crnoborija kao i brojne druge zbirke, iako su primarno galerijska ustanova. Hoću reći da je ne samo Josip Crnoborij, nego i neki drugi naši vrhunski umjetnici, primjerice Oskar Herman, što svojom voljom, a što voljom grada Zagreba, donirali radove gradu i zamolili najveću galeriju u Hrvatskoj da o njima skrbi. Tako da s te strane mi to stručno i stvarno s puno ljubavi radimo, no međutim za slikarstvo je daleko najbolje da bude izloženo, a ne da stoji po depojima. Tako ja sa svoje strane kao kustos nastojim izaći u susret svakoj pozitivnoj i dobroj inicijativi. Tako da ja s ovim povodom pohvaljujem inicijativu koja je ipak došla iz općine Medulin, da se u stvari jednim retrospektivnim pregledom, jer zagrebačka zbirka posjeduje te kvalitete,
dakle jednim rasponom najvrednijih slika od 1942. do 1985. Josip Crnobori predstavio u rodnjem u Banjolama. Da pače, bilo bi mi jako drago da ova izložba ne bude otvorena samo mjesec dana, već da se i produži, da ljudi što više zapravo upoznaju slikarstvo koje su toliko dugo zapravo željeli gledati u svom okruženju, a ne tražiti ga po knjigama i katalozima. Osim te skrbi o tom dijelu fundusa koji će se vjerojatno i proširivati ako bude sredstava i drugih okolnosti, stignete li vi nešto više učiniti, obrađivati taj fundus? Da, ja sam zapravo se založila da se obradi onaj najmanje poznat dio od fundusa. Znate, svaka zbirka ima reprezentativna dijela koja onda se rado izlažu, rado posuđuju. Ja sam krenula znanstveno obrađivati njegove crteže, studije i skice prvenstveno u svrhu zaštite, a onda zapravo u svrhu nekakvih analogija sa velikim njegovim učiteljima i uzorama koje zapravo temeljem usporedbe sa nekim najpoznatijim uljima na platnu teško ćete i naći. Na umjetnikovim skicama se najčešće nalazi onaj trag i utjecaj njegovih uzora i majstora. Tako da postoji znanstvena publikacija o crtežima i CD-ROM veliki o slikaru. Kažem, to su sve zapravo zagrebačka izdanja. Vi znate da se u sklopu ove cijele akcije koja eto traje više od 10 godina dio aktivnosti odvija u Istri i da je jedan intimni dio ostavštine Josipa Crnoborija i dalje ovdje u neposrednoj blizini u Pomeru, koji općina Medulin za sada nije preuzela. O njemu brine gospodin Oto Širec koji pripremao monografiju o Josipu Crnoboriju. Nažalost, večeras njega ovdje nisam vidio. Što se dešava? Gospodin Širec je zapravo bio moj glavni savjetnik po pitanju znanstvenog obrađivanja Crnoborijevih djela. Znate, jer ja poznajem zbirku, ali ne poznajem zapravo Istru. U toj mjeri u kojoj su pojedini kolekcionari tu imali Crnoborijeve radove. Znam većinu zagrebačkih zbirki, Crnoborijevih djela ima na puno mjesta što ljudi niti ne znaju i bavim se zapravo ovime što je u Argentini. Pokrenuli smo inicijativu da se našim iseljenicima na neki način da do znanja da smo zainteresirani za popunjavanje fundusa djelima koja su u Argentini. Međutim, ovaj dio uzdobljenja Crnoborija u zavičajnju strukturu, zavičajnu realnost, je li na tome počeo raditi Oto Širec, međutim tu se neki prelom desio, da li su to bili izbori, ne znam što je. To vam ja ne znam, nažalost, znate, jednostavno ne znam, ja sam se čula sa gospodinom Širecom osobno, on mi je zapravo prvi i rekao da se priprema spomen galerija i zapravo, evo, bilo bi mi jako drago da smo se vidjeli. Ne, imam dojam, to smo mi u prethodne dvije emisije obradili, da ova cijela priča neće biti kompletna, iako taj intimni dio od njegovog štafelaja, da, tih sitnih detalja, skica, tamo ima desetak sanduka. Ali to ste trebali pitati organizatore, znate. Ne, to, ne, mislim, da, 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 ne znam. Vaša, da, apsolutno, apsolutno, pa i je, pa i je. Ovaj dio posla je jedan, pa je, da. Jer kad smo mi prije ovoga, prije dvije godine ovdje razmatrali ovu mogućnost skice, onda je bila ideja da bi se taj dio fundusa 390 nešto dijela praktički rotirali ovdje. Što ne, to sigurno nećemo mi spriječiti. Zbirka broj 91 rad, ovdje je izložen 23. Eto, to je četvrtina. I lijepo bi bilo da kroz neko vrijeme sve to procirkulira. Pa ja svakako podržavam tu inicijativu. Vi ste o svoj dio posla da pače, da pače. Tako dalje, bit će lijepo da se to nastavi, da ova zbirka možda proputuje i po Istri, ne samo da zastane. Zašto ovdje, ne? Da. Ako dođe ovdje neki drugi ciklus. Zašto ne? Po vašem sudu, evo, kad smo tu pri kraju, što biste vi od ovog izloženog ovdje TV gledalcima ovdje po Istri šire preporučili, zapravo istaknuli kao nešto po čemu je Crnobori jedinstven? Jedinstven je po svom majstorstvu u portretiranju. Njegovi omiljeni modeli bili su glumice, operne pjevačice pa i supruga Marijana. Znači, ja bih ovdje istaknula portrete operne pjevačice Karle Šlehan i istaknula bi Maksimirski pejzaž koji je apsolutno u rangu slike koja je izložena na Venecijanskom bijenalu, to je ovaj ovdje. Znači, tu on slijedi jednu najbolju tradiciju tonskog pejzažnog hrvatskog slikarstva i tu on zapravo dokazuje kakav je majstor.